nastavku emisije malo i o drugim temama. Naime, ministra zdravstva Vilija Beroša dočekali su veliki problemi u resoru i baš ono što nije polazilo za rukom prethodniku Milanu Kujundžiću, on tvrdi da će riješiti. To su među ostalim prekovremeni sati liječnika zbog kojih je dobar dio njih pokrenuo tužbe protiv države. Iako se još ne zna kako će se točno riješiti problem, prvi sastanak Beroša s predstavnicima komore i liječnika prošao je u optimističnom tonu. Usto liječnici traže novi zakon o plaćama, a sindikat hrvatskih liječnika i izmjene zakona o reprezentativnosti sindikata kako bi se i oni u buduće mogli uključiti u pregovore. O svemu tome, kao i u stanju zdravstvu, razgovaramo s predsjednikom Samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi, Stjepanom Topolnjakom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepo na poziv. Dijelite li vi taj optimizam i ovih kolega koji su jučer bili na sastanku sa ministrom? Tiče se dakle ovog ogromnog problema prekovremenih sati. Znamo da postoje tužbe, vrte se tu neki stotine milijuna, ako ne i milijarda kuna. Pa ja moram prvo naglasiti da, evo, da ministar možda je trebao pozvati reprezentativne sindikate koji će u kolektivnom ugovoru jedini mogu izmijeniti taj članak 49 koji govori o prekovremenim satima. A zašto sam da nije pozvao jučer? Ne znam, on je pozvao samo liječničke udruge, znači liječnički sindikat, zbor i komoru, ali mi smo, premda smo mi inzistirali također da se pozovu i nas. Ono što smo željeli napomenuti, mi smo još 9.12. kada je Vrhovni sud donio takvu odluku, dali zahtjev da se ide u izmjenu članka 49 kolektivnog ugovora i to smo sada i tražili požurnicu 21. i na tome sada očekujemo da će početi pregovori. Danas smo dobili poziv za utorak u 14 sati da počnemo pregovore oko izmjene članka 49, gdje bismo jasno rekli na koji način će se obračunavati prekovremeni sati. Dobro, oni kako se moraju, je došlo uopće do oni tog se problema? Moraju obračunati, oni se moraju obračunati i na dodatke na uvjete rada i na dodatke na odgovornost, odnosno na sve dodatke koji jesu u sustavu zdravstva i zdravstvenog radnika. Dobro, slažu li se svi oko toga, i komora i Hrvatski sindikat liječnika? Svi se oko toga slažemo, da se prekovremeni sati svim radnicima u sustavu zdravstva, ne samo liječnicima, liječnici duše imaju najveći broj prekovremenih sati, ali svim radnicima koji su stekli prekovremene sate, mora se sve obračunati na način da se obračunaju i uvjeti rada i odgovornost, ako odgovornost. Dobro, koliko to u proračunu onda iziskuje nekog dodatnog novca? Znamo da su ove tužbe najskuplje rješenje i očito da će se pronaći. Naravno da je to najskuplje rješenje. Mi smo već imali jedan sastanak i još kad je bio ministar Kujundžić, gdje smo dogovorili da će se to odnositi na sve radnike u sustavu zdravstva i da ćemo nagodbom pokušati riješiti, ali ne idemo svi sada u tužbe i da ćemo to nekako riješiti na isplate u obročnim ratama, jer s obzirom da odjedanput nema toliko sredstava koliko bi to koštalo. O kojoj cifri mi pričamo? Pa, dakle, pričamo ovdje je nedavno gostovao predsjednik komore. Pričamo sigurno preko milijardu kuna. Dobro, gospodin Luetić kaže da to ipak nije baš tako, da su oni izračunali da je to nekih 800 milijuna kuna i onda zapravo da tu državu u konačnici košta 400 milijuna kuna, jer će se dobar dio vratiti u proračun, naravno. Naravno, možda su liječnici samo izračunali koliko je to za liječnike. Aha. Ali ako idemo pogledati za sve radnike u sustavu, premda svi ostali nezdravstveni nemaju toliko prekovremeni sati, najviše, kao što sam rekao, imaju liječnici, naravno da će se to i kroz poreze i prireze vratiti natrag i u državu jedan dio i da ta sredstva nisu sigurno onda toliko velika u kojima se i sada priča. Ali one, ako bi se nastavile dalje sa tužbama, ako bi svi krenuli u tužbe, onda bi one bile daleko preko milijardu i pol kuna. Na što biste vi pristali? Rekli ste, naravno, da u ovom trenutku je to prilična suma. Mi pristajemo na ono da se isplati koliko se radniku mora isplatiti. Znači, nema nikakvih zateznih kamatama u tom slučaju i pristali bismo, kao sindikati, bismo pristali, naravno da moramo i svoje članove o tome pitati, ali pristali bismo na to da se to u obračunim ratima ljudima isplati. Uglavnom, bilo bi u svakom slučaju. Rata? Mislim, to kad se raspodijeli na te rate, možda nije neki veliki iznos. Pa nije sigurno veliki iznos ako to raspodijelimo na neke 6 rata. To sigurno nije veliki iznos. Ja mislim da to ne bi bilo preveliko opterećenje za državni proračun da bi se to moglo riješiti. Dobro, spominjali smo ovdje ovaj zakon o plaćama, dakle, tražit će se između ostalog i pa, novi zakon o plaćama. Pa, s obzirom da liječnički sindikat i komora i zbor traže zakon o plaćama liječnika i zakon o radnom vremenu. Ja moram reći da zakon o radnom vremenu zakonom o radu je definirano radno vrijeme i zakonom o zdravstvenoj zaštiti, isto tako i pravilnikom koji je izdao ministar, pa nema potrebe da se ponovno uvodi neki zakon, posebni zakon. A isto tako da smatramo da je jedna struktura. Komori kažu da je ova cijela
cijela situacija sa odljevom i liječnika i ostalog medicinskog osoblja toliko dramatična da bi to trebalo riješiti nekim posebnim zakonom? Mislim da je gospodin Luretić spominjao zakon o plaćama nekih drugih službi, sudaca, slično. Pa gledajte, zašto onda liječnici ne bi bili u toj kategoriji? Ako bismo išli govoriti sada o zakonu o plaćama, ja ne vidim razloga da sada, ako se riješe prekovremeni sati, ako se kolektivnim ugovorom riješi, ako bi liječnici ušli, nek se izmijeni zakon o reprezentativnosti, pa da liječnici uđu u pregovore i pregovaraju zajedno sa ostala dva reprezentativna sindikata, znači sa samostalnim sindikatom i Hrvatskim strukovnim sindikatom medicinskih sestara, i onda imamo zajednički kolektivni ugovor. Ne treba nam posebni kolektivni ugovor za posebni zakon o plaćama liječnika, na principu zakon o plaćama sudaca, jer onda bi liječnici, jer suci ne mogu raditi niti prekovremeno, ne mogu ništa imati ono što liječnici za sada imaju. Ja mislim da se liječnici toga vjerojatno, evo, nisam možda kompetentan da govorim, ali ne bi odrekli. U tom smislu smatram da zakon, da nema potrebe da se donosi posebni zakon za jednu strukturu u sustavu zdravstva i zdravstvenog osiguranja, da se donosi posebno zakon o plaćama. Dobro, ali neobično jeste da zapravo liječnici nisu do sada direktno sudjelovali u pregovorima, bilo o temeljnom kolektivnom ugovoru, o svim ovim posljedicama koje smo vidjeli i na jesen kada su bili oni štrajkovi, sve to skupa. Kako vi objašnjate činjenicu da sindikat liječnika nije reprezentativan sindikat, odnosno da kažem kao takav nije mogao sudjelovati, a tiče se upravo plaća njihovih članova? Pa nažalost, evo ja moram reći da je samostalni sindikat unatrag dvije godine, već i možda i tri godine, ali i dvije godine sigurno, i prošle godine ponovno tražio, inzistirao preko Ministarstva rada da se izmijeni zakon o reprezentativnosti kako bi mogli liječnici kao nositelji djelatnosti ući u pregovore. Nije to uspjelo. Zašto? Liječnici jednostavno imaju premali broj članova sindikata. Zašto je to tako? Zašto se liječnici ne žele učlaniti u sindikat da ih bude veći broj, pa barem za pregovore da ih onda ima? Ali jednostavno je tako, nema ih dovoljan broj, i prema sadašnjem zakonu o reprezentativnosti ne mogu sudjelovati, nisu reprezentativni i ne mogu sudjelovati u pregovorima. Ako bi se išlo izmijeniti zakon o reprezentativnosti, sigurno bi mogli, i onda ne trebamo imati zakon o plaćama liječnika, ne trebamo imati zakon o radnom vremenu za liječnike posebne. Sve se bi moglo riješiti kolektivnim pregovorima zajedno sa ostalo dva reprezentativna sindikata, i mislim da bi time mogli biti svi u sustavu zadovoljni. Kako su vaše očekivanja od novog ministra? Već sam ja spomenula u najavi, dakle, Milan Kujundžić se loptao s ovim problemom, na kraju ga nije riješio. Gospodin Beroš je, barom ako javno, da se misli ozbiljno latiti tog posla. Sam je spomenula da u ovih kratkom razdoblju koliko će biti ministar do kraja mandata su mu upravo ti ljudski resursi u fokusu. Jeste li vi optimistični u tom smislu, ili mislite da zapravo gospodin Beroš puno priča, da zapravo te priče na kraju možda neće biti baš nekakvih velikih dijela? Ja bih volio da ovo što je gospodin ministar, gospodin Vili Beroš, što sada priča, da se to i ostvari, ali bih napomenuo da ministar mora voditi računa da je on ministar svih radnika u sustavu, i svih pacijenata, a i svih radnika u sustavu zdravstva i zdravstvenog osiguranja, ne samo liječnika i medicinskih sestara, kao što se to najviše spominje. Ima u sustavu i drugih radnika, pa ja evo i ovim putem apeliram na ministra da obrati pažnju na sve radnike u sustavu i da se dogovara sa svim sindikatima i sa svim radnicima, da na neki način svi dobe ono što bi su trebali dobiti. Dobro, kako onda komentirate i ove štrajk koje su jučer organizirali predstavnici Zagrebačkog sanitetskog prijevoza, dakle izjednačavanje s koeficijentima, rade u nemogućim uvjetima, jučer je Zagreb uskočio s nekim alternativnim rješenjima, i je li njihov štrajk uopće zakonit ako zapravo je hitne službe po zakonu ne bi smjele štrajkati na taj način? Ja bih sad mogao na to odgovoriti ovako, da i Zakonom o zdravstvenoj zaštiti, a i našim kolektivnim ugovorom koji sam i ja jedan od potpisnika, smo jasno dali do znanja da Hrvatski zavod za hitnu medicinu i ostale hitne medicinske pomoći koje djeluju u sustavu i sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite ne mogu štrajkati. S obzirom da je sanitet u Nastavnom zavodu za hitnu medicinu, ne znam, evo moram priznati da nisam čuo današnju presudu, danas je kao navodno u 12 sati trebala biti presuda sudska o tome da li je štrajk zakonit ili ne. U svakom slučaju mi podržavamo zahtjeve koje su oni postavljali, ali ne mogu i
podržati i štrajk. Da, očito su se doveli u situaciju kada su jedino štrajkom mogli ukazati i ubrzati možda rješavanje svog problema. Nažalost, mi smo to tražili kao samostalni sindikat i imamo jako puno vozača koji su nam i u sanitetu, u domovima zdravlja, ali već unatrag 3 godine i prošle godine i ove godine nismo podnijeli zahtjev, ali prošle godine smo podnijeli zahtjev također da se taj problem riješi, jer imamo jako puno vozača saniteta koji rješavaju problem hitnosti gdje nema opće hitnih pomoći. Mm-hmm. I nikako da se to riješi, da se to stavi na zelenu granu i da ti vozači dobe i dodatak koji im pripada, da dobe koeficijent vozača hitne pomoći, ako ne drugačije, onda kada obavljaju djelatnost hitne pomoći. A to je puno puta da oni moraju raditi i voziti ono što je u domeni hitne medicinske pomoći, a za to ne dobivaju adekvatan koeficijent. Naravno, pratit ćemo ovu situaciju i dalje. Vama hvala na današnjem gostovanju. Ima dosta problema, pa će biti naravno još prigode da se otvore neki od njih. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala lijepo vama na pozivu.